Nalazite se u selu Mijakovići, seosko domaćinstvo Ibrešimović, općina Vareš. Znači, turisti kada žele da posjete Bobovac, mogu da dođu da obiđu Bobovac i usput da dođu kod nas na ručak, ako već žele. Mi raspolažemo sa 10 ležaja, imamo i konak, znači ručak, večera, sve šta ko želi. Mogu da kupe zimnicu kod nas. U selu još domaćinstva 2-3 imaju koja nude usluge smještaja, pa tako kad je kod nas gužva, smjestimo turiste, tako rasporedimo. Znači ima sadržaj za čitav dan, ima i ako žele vodiča, uvijek imamo tu nekog ko bi otišao s njima u planinu i vratio se.